има право на издържаване от своя брат и друга, сравнено негови могущностима. Имовино, което брат и друг има по време за почиване брата, още негова особна имовина. Имовина, коя брат и друг, който брат и другом стеки радост, отколко брат и заедните, ете никога заедничка имовина. Брати и другови, могу се прилично за почиване брата, споразумете, да за заедничко презиме узмат презиме едно или друго брат на друга. Или да задържа своя презиме, или да своя презиме удода презиме друго брат на друга, или да еден брат и друг узме презиме друго брат на друга и презиме удода своя презиме. Дали ви жени, волен ступат от брата, бичко не е съмали с ним. Дали ви не е ста, добро имам волен ступат от брата, велико воде приходи, драги ми. Vojinović, hvala, nemojte vi. Vojinović, od danas vaše buduće zajedničko prezime bit će Vojinović, jedan aplauz. Proglašavam da danas 30.6.1990. godine da je poklen brat između Lanić Jasmine i Vujinović Dragana, ja sada Jasmine Vujinović. Dozvolite da vam se skuće nosi na Negotin i u svoje lično ime se pitam i poželim mnogo sveću brat. Ako imate spurne... Najprej ćemo nevesti budu. Ajde, kume. Na to že ne niste vezvali to. A zašto ne vidimo mlada? Na kraju nadam ću vas prvi zajednički dokument izvod iz matične knjige Venčanić, gde ste kod nas upisani po tekućim brojem 54, to je vaš broj, za 1990. godinu predat ću vašem kumu, ja mislim da ste kum spremio, da na ručku održi jednu zdravicu, poželim u svom redu puno sreće, puno sreće i sve što ste još možete poželiti. Evo, izvolite, a vama na kraju mladenci rekla bih da smo mi danas učinili sve što je potrebno za vaša buduća prava i obaveze, ali samo u okviru ovog zakona. Ne bih želela da vam zakon uređuje zdrav, nego da vi sami uredite mnogo bolje i humanije nego što bilo koji to zakon može da prenosi. Još jednom sve najljepše porodicama koji svim prisutnim svatovima srećno svatne na veselje. Thank you.
1, 2, 3, na zdravlje! Gdje gor? Ovo je dobro, mešta. A, dobro je, dobro je. A, oni će da se vidi. Oni će da se vidi.